Dragi naši prijatelji, smjestili smo se u novom kutku za čitanje naše škole. I pripremili smo vam kratko izlaganje o Međunarodnom danu pismenosti. I nadamo se da ćete uživati. U povodu Međunarodnog dana pismenosti koji se obilježava 8. rujna, širom svijeta promiču se pismenost i obrazovanje. Osnovno shvaćanje pismenosti prvenstveno podrazumijeva čitanje i pisanje, a ponekad i računanje. Danas pojam pismenost uključuje i osposobljenost za čitanje s razumijevanjem, vještine komuniciranja, znanja stranih jezika i korištenja suvremenih tehnologija, rješavanje problema, spremnost za timski rad, prihvaćanje drugih i drukčijih te trajno učenje. Prikazat ćemo vam nekoliko strategija kojima se možete služiti kako biste čitali s razumijevanjem. Kada slušate ili čitate tekst, pokušajte riječi koje slušate pretvarati u sličice, zamišljati tekst koji slušate. Visoko iznad grada, na uzvišenom stupu, stajao je kip Sretnoga princa. Bio je cijeli pozlačen tankim listićima čistoga zlata, a u očima mu sjala 2 blistava safira, a držku njegova mača krasio je veliki crveni rubin. Svi su mu se uvelike divili. Zašto ne možeš biti poput Sretnoga princa? Upitala je majka svog sinčića koji je neutješno plakao. Sretni princ ni za čime ne bi plakao. Iva, dok si čitala, zamislio sam Sretnoga princa kao da je sretan, a dječačić je plakao neutješno jer ga je majka pokudila. Vizualizacija ili stvaranje slika pomaže nam zapamtiti što smo pročitali. Tada čitanje postaje trodimenzionalno i čitanje postaje zabavno. Ko voli crtati, može i nacrtati lika onako kako ga zamišlja. Zato ja volim čitati knjigu i zamišljati likove i prostore, a u filmu je već sve smišljeno i zato baš ne volim gledati filmove. Baš me zanima što se dalje dogodilo sa Sretnim princem. Jedne noći iznad grada je letio mali lastavić. Letio je čitav dan, a navečer je stigao u grad. Gdje ću se smjestiti? Zapitao se. Nadam se da je grad spreman za mene. Potom opazi kip na visokom stupu. Ovdje ću se smjestiti, uzviknuo je. Sjajan smještaj s pregršt svježeg zraka, reče i smjesti se tik između stopala Sretnoga princa. Predviđam da će lastavić sviti gnijezdo i upoznati se sa Sretnim princem, jer lastavice obično kad se nekamo dosele svijaju gnijezdo i Sretni princ me prvi susjed, zato će se upoznati. Ja mislim da će lastavić odmah nakon večeri krenuti dalje putovati. Ja pretpostavljam da će se lastavić i Sretni princ upoznati i da će se sprijateljiti, da se na kraju neće baš razdvojiti. Pročitat ću dalje da vidimo što se dogodilo. Tko si ti? Upitao je. Ja sam Sretni princ. A zašto onda plačeš? Pitao je lastavić. Sasvim si me smočio. Dok sam bio živ i imao ljudsko srce, nisam znao što su suze, rekao je princ, jer sam živio u palači. Moji dvorani zvali su me Sretni princ i uistinu sam bio sretan, ako je užitak sreća. Tako sam živio i tako sam umro. A sad kad sam mrtav, postavili su me tako visoko da mogu vidjeti svu gadost i jad ovoga grada. Pa iako mi je srce od olova, ne mogu ništa osim plakati. Ja nisam očekivala da je Sretni princ imao takvu tužnu prošlost, jer mu ime govori da je sretan, a ne tužan. I nisam očekivala da će kip progovoriti. Sjećam se da mi je Neo jednom prilikom prepričao bajku Sretni princ i rekao je da on pomagao siromašnima i da ja imam priliku nekome pomoći, pomogao bih mu, na primjer, ako mu treba pomoć oko škole, pomagao bih mu oko testova, čitanja, pisanja i tako. Mene Sretni princ pomalo podsjeća na djeda Božićnjaka zato što drugima pomaže i dariva ih. Mene zanima kako je pisac ovoga dijela dobio ideju za pisanje ovakve priče. Možda je vidio neki kip dok je sjedio na klupi, pa vidio golubove, pa sve to skupa povezao. Meni se čini da je nas autor zainteresirao za čitanje ovoga dijela, a to je najvažnije.
Dakle, dragi naši prijatelji, kada čitate neki tekst, pokušajte u glavi zamišljati slike. Riječi pretvarajte u sličice. Pokušajte predvidjeti što bi se dalje moglo događati. Povežite priču s nečim što znate od prije. I što je najvažnije, postavljajte si puno pitanja. I ne zaboravite. Zaboraviš li 3 dana uzeti knjigu u ruku? Tvoje će riječi izgubiti ljepotu. Bog!